Djeco, ono što nam je svima zajedničko, to je zemlja. Zato čuvajmo našu planetu Zemlju i molim vas, sadite cvijeće. Ne bacajte smeće. Kupim smeće za zdrav život i čistu planetu. Preporučujem i ostalim ljudima. Danas sam zasadila jedno novo stablo. Uradite to i vi. Čuvajte našu planetu Zemlju. Moramo saditi cvijeće zato što će naša okolina biti ljepša. Čuvajmo našu planetu, čuvajmo našu prirodu. Čuvajmo naše parkove i naše cvijeće, jer nam cvijeće daju lijep ukras i lijep miris i lijep kiseonik. Čuvamo planetu Zemlju tako što štedimo vodu. Dragi gledalci, ja sam Davud Ahmed Pahić i sutra je dan planete Zemlje. Danas moramo čistiti prirodu. Eko što vidite ima vaša, ovo, ima dosta da se pokupi. Da, i zamolio bi sve. I zamolio sve, pa ne bacate smeće od ovih tu i onda morate tu, i onda vi pa zagađujete. Ne beram cvijeće, pustim kada živi neka raste. Zadilim drvo, dobijem svjež zrak. Sretan ti rođendan, Zemljo. Voda